Sada ste spremni koristiti besplatnu verziju EasyForm Studija. Za otključavanje premium značajki unesite svoj API ključ. Ključ vam je poslan na e-poštu nakon kupnje. Provjerite da imate aktivnu internetsku vezu tijekom provjere ključa. Nakon potvrde API ključa, dodatak će automatski preuzeti najnoviju verziju kako biste uvijek imali pristup najnovijim značajkama. Posljednji korak postavke je dodavanje aseta tekstura za ormare, koji su dostupni samo u plaćenoj verziji. Raspakirajte datoteke aseta na neku lokaciju na računalu. Zatim otvorite Blender i idite na Edit, Preferences, File Paths. Pod Asset Libraries provjerite gdje se nalazi vaša mapa s asetima i dodajte tu mapu. Blender je vrlo svestrana 3D aplikacija i može se prilagoditi raznim radnim procesima. Kada prvi put otvorite Blender, vidjet ćete zadani raspored, ali za projektiranje namještaja s EasyForm Studijom preporučuje se prilagoditi sučelje. Ako već poznajete Blender, ovaj korak možete preskočiti ili prilagoditi raspored prema vlastitim željama. Ako tek počinjete, preporučujemo preuzimanje pripremljene početne datoteke s easyformstudio.com/download/startup. Poveznicu ćete pronaći i u komentarima ispod. Ova datoteka osigurava radni prostor optimiziran za brži rad, jednostavniju navigaciju i vizualno prilagođeno sučelje za modeliranje. Da biste je primijenili, otvorite preuzetu datoteku bez ikakvih izmjena i bez rotiranja pogleda. Zatim idite na File Defaults, Save Startup File i potvrdite prepisivanje kada vas Blender pita.